večer, dobrodošli u Newsflash Glasa Amerike na hrvatskom jeziku. Nakon dana u kojem su velike američke kompanije objavile zatvaranje čak 46 tisuća radnih mjesta, američki predsjednik Barack Obama odlazi na Capitol Hill gdje lobira za što skorije usvajanje njegovog paketa ekonomskih poticaja. Amerika je dobila novog ministra financija Timothya Geithnera, koji se priključuje predsjedniku Obami u kongresu u pokušaju uvjeravanja zakonodavaca da odobre paket ekonomskih mjera težak 825 milijardi dolara. Ne možemo gubiti niti dana zato što je ekonomska slika sve mračnija, kako kod nas, tako i diljem svijeta. Republikanski zakonodavci međutim izražavaju sve glasnije negodovanje zbog Obaminog paketa, jer smatraju da je u njega uključeno nekoliko nepotrebnih mjera. Republikanci žele ugrađivanje dodatnih poreskih olakšica koje bi, kako vjeruju, trenutno polučile poticaj američkoj ekonomiji. U međuvremenu američke kompanije objavile su od početka godine do danas gašenje 145 tisuća radnih mjesta, od čega čak 46 tisuća jučer u jednom danu. Tvrtka Caterpillar, koja proizvodi traktore i građevinske strojeve, namjerava otpustiti 20 tisuća radnika. Farmaceutski div Pfizer udružuje se s jednom konkurentskom tvrtkom te zatvara 8 tisuća radnih mjesta, isto koliko i telekomunikacijska kompanija Sprint. Lanac trgovina opremom za opremanje kuća, alatima i građom Home Depot smanjuje svoju radnu snagu za 7 tisuća. Prema jednoj anketi, oko polovine svih američkih kompanija izbjegava otkaze tako što smanjuju troškove na druge načine. To uključuje slanje radnika na neplaćeni odmor, smanjenje bonusa te zamrzavanje plaća i službenih putovanja. S ekonomije na vanjsku politiku. Predsjednik Obama izjavio je da je sazrio trenutak za Izraelce i Palestince da postignu trajni mir, ali je naglasio da sve strane u regiji moraju igrati ulogu u tom procesu. U intervju za arapsku televiziju Al Arabija sa sjedištem u Dubaju, Obama je rekao da dvije strane moraju same odlučiti što je najbolje za njih, ali je i dodao da moraju uvidjeti kako trenutna situacija neće rezultirati prosperitetom i sigurnošću za njihove građane. U prvom formalnom intervju namijenjenom muslimanskom svijetu, američki čelnik je rekao kako Sjedinjene Države nisu neprijatelj muslimana, te da su spremne početi novo partnerstvo utemeljeno na zajedničkom poštivanju i interesima. Svega nekoliko sati prije objavljivanja tog intervjua, poseban predsjednikov izaslanik za Srednji Istok, George Mitchell, krenuo je na svoj prvi put u regiju. Američki predsjednik nastavio je svoju seriju telefonskih razgovora sa svjetskim čelnicima u cilju boljeg upoznavanja. Glasnogovornik Bijele kuće rekao je da je gospodin Obama razgovarao s čelnicima Francuske, Njemačke i Rusije, ali nije objavio pojedinosti. Ruski dužnosnici kažu da su Barack Obama i ruski predsjednik Dmitrij Medvjedev obećali poboljšati odnose dviju zemalja, zategnutih američkim planovima o postavljanju raketnog štita u istočnoj Europi, te podrškom Sjedinjenih Država Gruziji u prošlogodišnjem sukobu između Gruzije i Rusije. Prelazimo na novosti iz svijeta medicine. Jedno novo istraživanje pokazuje da rigorozna dijeta i gubitak tjelesne težine mogu unaprijediti memoriju. Stručnjaci su već neko vrijeme vjerovali da mršavije tijelo može rezultirati oštrijim umom. Sada imaju i znanstvenu potvrdu za to. Naime, utvrđeno je da su oni koji su započeli striktnu dijetu i smanjili dnevni unos kalorija za 30%, zabilježili značajno poboljšanje memorije od onih koji nisu izgubili na tjelesnoj težini. Pojašnjenje? Manji unos kalorija dovodi do manje proizvodnje inzulina u tijelu, a gdje ima manje inzulina, to je komunikacija među stanicama nervnog sustava bolja. A u Los Angelesu liječnici su u jednoj tamošnjoj bolnici jučer bili nemalo iznenađeni kad se prilikom, kako su oni vjerovali, rođenja sedmorki pojavila još jedna mala prinova. Tek druge osmorke rođene u Sjedinjenim Državama ugledale su svjetlo dana 9 tjedana prije rok. 6 beba diše samostalno dok su dvije priključene na uređaje. Tjelesna težina kreće se između 680 grama i 1,5 kilograma. Čak 46 članova medicinskog osoblja sudjelovalo je u tom porodu carskim rezom. Druge pojedinosti nisu objavljene. Eto, to su bile kratke vijesti Sjedinjenih Država za ovaj utorak 27. siječnja. Hvala na pozornosti, iz Washingtona vam želimo ugodan ostatak večeri.